U smislu našeg Ivana Fedora na terenu, upravo smo dogovorili jedno javljanje iz Kupljenova, a do tada baš ćemo malo pričekati. Jel? U svakom smislu te podržava. Bok Ivane. Da, da. Bok Ana, bok tebi i pozdrav našim slušateljima. Da, Davor Iljadica i ja smo ekipa ovoga jutra i vrlo nam je ugodno, razgovaramo o razno raznim stvarima. U početku smo razgovarali o Ciboninom tornju, tamo negdje oko 8:30, onda smo malo razgovarali s policijom, a danas ćemo, to jest sada ćemo, malo razgovarati o aplikacijama i o 21. stoljeću, stoljeće u koje su odlučno ušli iz gradske četvrti Novi Zagreb Istok. Zašto? Zato što je ovdje pokrenuta jedna zanimljiva priča, napravljena jedna aplikacija koja svim stanovnicima ove gradske četvrti otvara mogućnost da saznaju o događanjima i novostima te četvrti. Tu su interaktivne karte, knjižnice, bit će dostupne i knjige, ali da ne pričam ja previše o tome. Detalje će nam reći Monika Damjanović. Monika, dobar dan sada već i dobrodošli u Radio Sljemena. Dobar dan. Dobar dan. Uvod je dan, sada vi, dakle, aplikacija kakva je, koja je priča oko nje, kako je sve nastalo? Ovako, znači, s vijećnicom Novog Zagreba Istok i predsjednicom foruma Mladi Novi Zagreb Istok Bandić Milan 365 Stranka rada i solidarnosti Majom Baturić ostvarena je suradnja. I upoznali smo se u vrijeme kada sam predstavljala Ekonomist mobilnu aplikaciju, te Maja meni ukazala ideju o našoj mogućoj suradnji. Danas sa radošću mogu reći da predstavljam mobilnu aplikaciju Gradske četvrti Novi Zagreb Istok. Kao što ste rekli, Njena najveća mogućnost je informiranje građana o događanjima i novostima te četvrti, interaktivna karta, kao i knjižnice u kojoj će biti dostupne e-knjige i dokumenti poput odluka za javnost, gradskog vijeća i mjesnog odbora. Također ima opciju četa gdje možete slati svoje zahtjeve, pohvale i kritike vezane uz naselje te četvrti. Idemo malo usporiti i sve objasniti našim slušateljima. Dakle, ideja, kako je došlo do uopće same ideje? Naravno, u stoljeću smo u kojem jesmo, tehnologija mobilna je svuda prisutna i jako, jako korisna u određenim situacijama, tako da nekako kada se zbroje dva i dva, vrlo je logično da ste došli na ideju da pokrenete aplikaciju. Ali što ona sve još pruža stanovnicima ove četvrti? Kako ste to došli na baš to da baš treba ta aplikacija? Pa da približimo građane, recimo, njihovim zahtjevima, da putem tog četa nama pošalju nekakav zahtjev, prijedlog i da mi proslijedimo to dalje. Rekli ste prije ovog razgovora da vam je nekako ideja bila, primjerice, ako netko primijeti da je neka ljuljačka strgana, da također to može napisati, pa da se onda preko te aplikacije krene u rješavanje. Da, također. Tako je. Dobro, imate li možda viđenje ili neku ideju, hoće li ova aplikacija ostati samo na gradskoj četvrti Novi Zagreb Istok ili bi se to moglo proširiti i na brojne druge gradske četvrti našeg grada? Za sad smo startali sa Novim Zagrebom Istok, daćemo prijedlog da se i širi na ostale gradske četvrti. Kako doći do aplikacije, kako je skinuti? Pa najbolje da više informacija nađete na Facebook stranici mobilna aplikacija GČ Novi Zagreb Istok i tamo je link postavljen i objašnjenje kako skinuti aplikaciju. Trenutno nije u Google Play trgovini primjer, zato zbog troškova nekakvih, i nadam se da ćemo to riješiti ili jednostavno i ovako na ovaj način skinuti aplikaciju. Da, i ovako se vrlo lako može doći do nje. Svjedoci smo, svi mi koji koristimo Facebook, kako brojne gradske četvrti i kvartovi u gradu Zagrebu imaju svoje Facebook grupe, tamo se dopisuju, izmjenjuju razno razne ideje, prijedloge, savjete kako poboljšati te neke mikro razine našega grada, ali ovo je jedan novi korak u svemu tome da se te i aplikacije pokrenu, da se možda maknemo sa Facebook grupa. Da. Jel imate što trebam tu za ja reći? Trebam ja nešto reći ili će reći ne, Monika? Ne, trebaš, ovo je... Jel Monika živi u Novom Zagrebu? Da, u Dugavama. Uh-huh. I na koji način ćete vi koristiti ovu aplikaciju? Što će vama biti najzgodnije i najkorisnije? Pa širiti novosti koje možda... Planirate li se vi informirati preko nje? Planiram zahtjeve isto slati. Da, pa zato vas pitam za područje koje vas zanima. Zanimljivo je,
Tu će biti još i knjižnica jedna koja će biti dostupne knjige, za sada ih nema previše, ali plan je da se ta knjižnica malo poveća. Da, plan je da se knjižnica poveća, moramo samo biti pažljivi oko autorskih prava da nije neki materijal koji se ne smije staviti javno. Ne smije staviti, da. Da, Ana, evo ako ti na primjer izdaš neku knjigu, vjerujem da će oni vrlo rado staviti u svoju knjižnicu. Da, ja bi išla u ovo područje erotike ako može, tu sigurno fali sadržaja, ja ću nastojati to popuniti. Evo, Iljadica se on će mi pomoći. Mi ćemo imati javljanja iz Jakovlje, to ćemo zapisivati, radi te knjige. Evo, pokušavam malo Moniki pomoći da se opusti, jer predstavlja projekt, nije joj lako i svakakve informacije vjerojatno joj malo to otežavaju, ali drago nam je u svakom slučaju da evo Forum mladih Novi Zagreb zajedno s vijećnicima Novog Zagreba su moderni u ovom smislu i imaju svoju novu aplikaciju. Evo još nekih podataka. U prvom tjednu zabilježen je 141 korisnik ove mobilne aplikacije, ali evo, vjerujemo i nakon ovog predstavljanja, ali i s vremenom da će broj korisnika te aplikacije rasti. Još jednom, puno zanimljivih stvari tu možete naći, tu su događanja, novosti te četvrti, za sada ne samo ove četvrti, jer još događanja toliko nema, već cijelog grada. Tu je, bit će i knjižnica, bit će dostupne knjige, dakle jedan projekt koji je tek začeo, tek je počeo, ali će se vrlo vjerojatno u lijepom smjeru razviti. S nama je bila Monika Damjanović, autorica aplikacije. Hvala vam još jednom. Hvala i vama, hvala slušateljima. Evo, Ana, toliko od nas. Znaš ko je bio ekipa, znaju i slušatelji, Davor Iljadica i ja. Ovoga jutra bili smo s vama. Toliko od nas. Čujemo se. Sretno vam prema Prisavlju.